Još u ranoj fazi agresije, još i prije otpočinjenja otvorenih oružanih napada na naše područje, slušanje neprijateljskih veza, doznali smo da su jako zainteresirani da prodru u pravcu Polače-Tinja i da nas pokušaju potisniti na ovom dijelu. Mi u to vrijeme nismo imali neke značajne oružne snage, ne zato što nije bilo ljudstva, nego zato što jednostavno nismo imali dovoljno naoružanja. Ali smo preventivno već zaposjeli određene punktove na Jankolovici, na kanalu, gore na Viterincima, koji su kasnije postali jedno od značajnih otpornih točaka, jer to je naše lijevo krilo, gdje smo bili najvisočije, ajmo tako reći, ili po dubini, najdublje prema neprijatelju i koje nije imalo fizički kontakt sa drugim našim obrambenim pozicijama i zbog toga je bilo vrlo zanimljivo i za neprijatelja, a i nama vrlo važno da nas ne bi potisnili na drugu obrambenu liniju koja bi bila već jako blizu Biorada, Filipjakova, Turni. Mi smo zato formirali tamo u početku jedan vod. Taj vod je držao kompletan položaj, skroz po cijelim raštanima gornjim, znači od Viterinaca, Tičeva pa dole do raštana kod igrališta. Taj vod je u to vrijeme još ni Polačani ti nisu bili protjerani, pa smo ispred sebe imali određene policijske snage. Međutim, 18.9. koliko se sjećam, 1991. godine, potisnuti naše živalj iz Polače i Tinja i uslijedio jedan žešći napad prema našoj dubini u Biorad, Filipjakov, uglavnom topnički napad i naravno na Viterince. Naši ljudi su se upravo preko Viterinaca povlačili i onaj dio koji je bio sa oružjem i onaj dio koji nije bio sa oružjem, gdje smo mi odmah u toku njihovog povlačenja formirali od njih sami koji nisu htjeli ići u stacionare, hotele i slično, formirali jednu određenu grupu ljudi, jačine voda koja je ostala odmah u Viterincima i preuzela taj dio položaja i očekivali smo da bi možda moglo doći očekivali smo njihov dalje napredovanje prema našim položajima na tom dijelu, koji naravno nije uslijedio. Oni su bili zadovoljni s Polačom i gradinom kod Tinja, mi smo ostali još uvijek u selu Tinj. Još uvijek Lišane Tinjske su bile naravno i njihov položaj, a i njihova značajnija grupacija se tamo zadržavala, a iznad sela Tinj je bila uzvisina Gubavica koju u to vrijeme nije držao niko. Mi smo imali namjeru i oni su imali namjeru. U jednoj od tih naših namjera da zaposjednemo poginuo je i naš Ivica Erlić koji je išao u izviđanje tog položaja, ne bili smo zaposjeli ga. Oni su naravno to iskoristili, popeli se prije nas i kasnije smo imali s tog dijela dosta komplikacija i na Viterincima i u selu Tinj. Mi smo tada pripadali u tom dijelu godine, pripadali smo prvoj bojnoj 112. brigade i ta naša bojna u kojoj sam ja bio član i dio zapovjedništva, naravno boravio sam stalno na terenu i to uglavnom na Viterincima jer tamo je se očekivalo najviše, pošto sam bio pomoćnik odnosno u to vrijeme se to zvalo izvjestitelj za obavještajne poslove, sam skupljao skupa sa pomoćnikom zapovjednika za obavještajne poslove određene podatke o neprijatelju, gdje su njihovi položaji, tu smo radili izviđanja, osmatranja i slično i zato sam stalno bio na Viterincima, gdje smo zaključili da je potrebno sformirati neku ozbiljniju postrojbu. Tako je jedna od naših satnija pošla gore i onda smo imali već 2 voda stalno na terenu, jedan u pričuvi koji je držao taj položaj. Imali smo za potporu minobacača 82 mm, imali smo po vodovima još 60 mm, nešto protivoklopnih sredstava, doduše onih uglavnom RB-aca, RPG 7 je tek kasnije došao. Protiv oklopnih sredstava drugih nismo imali osim nešto minsko-eksplozivnih sredstava, a to je bio dosta moguć tenkoprohodni pravac, pa smo
U neko vrijeme tog dijela dovukli i T-100, jedan naš protitenkovski top, gdje smo ga neko vrijeme držali dole na Raškovcu, to je područje Raštana gornjih kod igrališta, koji bi pokrivao taj tenkoprohodni pravac. Na lijevom krilu nismo imali takvih sredstava, pa smo to pješaštvo držali i onim pješačkim protuoklopnim sredstvima. To je rano faza agresije, mi nismo imali baš nešto ni protiv zračnih sredstava, pa su se naši vrli prijatelji s preko puta koristili i helikopterom za osmatranje, dolazili bi jako blizu kućama gdje smo bili stacionirani, ali mi smo bili stacionirani uglavnom gore na samom rubu bojišta, znači na samom krajnjim točkama Viterinaca, u kući Čirjakovih, jer je bila jedna veća kuća koja nije bila još uvijek završena, s koje smo mogli, jedino s te kuće smo mogli dobro osmotriti lišanje Tinske. Ako ne bi išli u nasilno izviđanje malo naprijed, pa smo se uglavnom tamo zadržavali po cijenu toga da popijemo svako toliko određeni broj granata i protiv zračnih sredstava koji su pucali po nama, uglavnom 12-7, pa čak neko vrijeme i 20 mm je znalo upotrebljavati se, a pješačka paljba je bila svakodnevna. Ti Viterinci su u cijelo vrijeme, dok se 91. pa čak i 92. godine bili uvijek aktivni, uvijek tučeni, uvijek je bilo živahno gore i teško je bilo i dolaziti, jer smo morali dolaziti preko Sikova ili ovamo preko Raštana donjih, što je bilo otvoreno prema Kakmi, ovamo prema Stabnju i ovoj, koji bi oni vidjeli jako dobro i mogli nas tući u pokretu, što su i radili naravno. Uvijek kako bi mu prolazili su to i radili.